Ana Malović je 3 godine članica folklornog ansambla Sloga iz Đenovića. Sa društvom se borila da vrati staru slavu i zlato koje su tadašnji folkloraši ovog malog mjesta u Herceg-Novom osvojili na istom takmičenju prije 31 godinu. Ovog puta više sreće ili umijeća imao je ansambl iz Irske. Naše djevojke i momci okitili su se srebrom. Bilo je jaka konkurencija, mada mi smo uspjeli s našim radom da uđemo u finale sa uz konkurencija 6 ansambala, međutim uspjeli smo da nismo uspjeli protiv Irske, ali uspjeli smo da osvojimo drugo mjesto. To nam je bio cilj, da uđemo prve tri, predstavimo naš grad, našu Crnu Goru. Mnogo nam znači, svima nam je bio cilj da donesemo poslije 31 godinu, tačno 1985. su naši uspjeli da osvoje zlato, mi smo vratili sa srebrom, želimo naše mlađe generacije da dožive ovo što smo mi doživjeli, da dožive taj adrenalin i uspjeh i pred tolikim narodom odigrati za našu Crnu Goru, za naše Đenoviće, veliki uspjeh, presrećni smo i mnogo nam je drago. Tradicija kulturno-umjetničkog društva Sloga iz Đenovića traje 8 decenija. Na festivalu u Španiji naša zastava vijorila se među 23 svjetske. Zadnjeg dana takmičenja uzdigla se među 3 najbolje. Mi smo ponosni što smo predstavili naš grad Herceg-Novi Bog i iznad svega što smo prenijeli malo duše Đenovića, koja godinama i svakodnevno živi sa ovim kulturno-umjetničkim društvom i sa mjesnom muzikom Đenovići. Mi smo se na festivalu predstavili sa programom Crne Gore. Znači, igrali smo Crnogorsku oru, Vrsutu i Boku. Te igre se igraju u originalnim nošnjama tih krajeva. Mi smo 19 ušli u finale od 6 zemalja i kao što rekao, prva je bila Irska, mi smo drugi, a Estonija je treća. Mi već imamo zlato Canton Igrosa od prije 31 godinu. Nama je zadovoljstvo, ako smo usrećili novu generaciju, naše mještane i našu državu sa ovim odličenom. Predsjednik mjesne zajednice Đenovići srećan je na uspjeh članova i uprave kulturno-umjetničkog društva Sloga. Emocije su bile jače od riječi. Šta reći, ponos mjesta, ponos grada, ponos države. Prezadovoljni smo svi, eto, dočekali smo ih kao naše šampione, naše ambasadore. Sve pohvale, stvarno ponosan sam što sam predsjednik mjesne zajednice Đenović. Kulturno-umjetničko društvo Sloga dočekala je mjesna muzika, pa je za mještane turiste to bio još jedan ljetni ugođaj. Mladost, ljubav i volja ovog ansambla pokazalo je da su oni brend koji treba njegovati i ulagati, jer entuzijazam uvijek nije dovoljen.